postavlja šta bi trebalo govoriti, svi se poznajemo, odnosno mene najviše poznajete. Ja ću predstaviti samo svoje kolege. Maron Dorošlić, on je već nekoliko godina u seniorski trener, trenira je doduše klubove u trećem rangu nakon natjecanja, ali je, kako ja to volim govoriti, trener pobjednik, već je dva puta bio prvak u ligi u kojoj je bio. Bivši nogometaš. S moje desne strane je moj kolega Mario Jović. On već skoro 9 godina svoj put gradi u najviše od svega onoga smo radili. Znači, prezentirali smo te sve stvari igračima na videu, a isto tako smo ono što mi najviše volimo raditi, a to je odrađivati taj dio na trenizme. Na taj način ćemo najbolje i najbrže usvojiti sve stvari. Hvala Marko, pa je... Pa je, mislim, ja sam sve utakmice Šibenika svakako pogledao. I što se tiče momčadi kao momčadi, trener Carevi sa svojim stručnim stvarima je u tom dijelu stvarno radio dobar posao. Momčad je jedna stvarno karakterna i momčad željna rada. Taj rezultat, ok, je kriza rezultata, ali njihov odnos prema radu, njihov angažman je na jednom visokom nivou i iz tog razloga i moji suradnici ja uopće nemamo straha za ovu, a i za sljedeću utakmicu.